veliki pozdrav svima. Evo, ukoliko vas je ikada zanimalo kako se to proizvodi beton na betonarama, evo u današnjem videu ću vam to pokušati pokazati i objasniti. Kada pozovete obližnju betonaru, vrlo vjerojatno ste dobili šefa betonare ili nekog dispečera i vi mu date narudžbu. Zatim taj dispečer ili šef pozove operatera na betonari i daje mu podatke. Evo, na primjer, sada mene zove šef i govori mi da je, evo recimo, kanal Radom do znanja naručio 10 kubika betona. Ja to bilježim na papir. Evo, na primjer, pumpani. MB30. Inače, MB30 je marka betona C25/30. Na mom kanalu imate video gdje govorim što je to zapravo marka betona. I nakon što sam zaprimio narudžbu, jednostavno je unesem u kompjuter. Znači, tu imaju recepti, sad vam neću pokazivati koji su to, naziv firme, naziv gradilišta, koji vozač vozi, registracijsku oznaku i količinu narudžbe. Jednostavno upišem koliko treba kubika, kliknem u redu i automatski proces proizvodnje kreće. Mikser je stigao i sada pokrećemo proces. Vidite kako tu funkcionira sa agregatima, znači puni ih na vagu od 0 do 4, 4 do 8 i 8 do 16 mm. Vidite tu vagu vode, vagu aditiva i vagu cementa. I sve se vaga u kilogram. Kada se sve napuni, proces kreće. Prvo se pali traka koja se nalazi ispod vage, ide na drugu traku koja materijal iskreće u miješalicu, a onda se dozira voda, aditivi i cement. I to se sve miješa 30 sekundi. Evo, sad će krenuti odbrojavanje. Tu imamo otpor elektromotora koji pokreću miješalicu. Znači, on je od 10 do 300 i otprilike 55 do 60 je beton dobar. Tako, ako se otpor promijeni, to je znak da se nešto u betonu promijenilo i da moramo reagirati. Potvrdimo da je tu ispod mikser i sada se vrata ispusta lagano otvaraju i sadržaj sipaju u mikser. Sada su vrata otvorena do kraja i slijedi odbrojavanje 15 sekundi.
I sad je jedan proces završen. I tako sve dok ne napunimo mikser. Otprilike 10 kubika zamiješamo za 10 minuta. Svaka betonara mora imati komandni pult ili upravljačku ploču na kojoj se radi samo u nuždi, to je prilikom kvara računala, a inače je zabranjeno raditi preko upravljačke ploče jer je faktor pogreške čovjeka jako velik. Tu imamo vagu agregata, vagu cementa, vagu vode i vagu aditiva. Ovdje imamo dva silosa u kojima se nalazi cement. U svaki staje oko 100 tona i preko ovog elektromotora kroz ovu cijev goni cement sve do vage cementa. Tu imamo i aditive, plastifikator i usporivač, to je retarder. Pumpe preko crijeva vuku direktno iz kanistera sve do vaga aditiva koje se nalaze na vrhu betonari. Ovo tu su boksovi u kojima se nalazi agregat od 0 do 4, 4 do 8, 8 do 16 i 16 do 32 mm. Vidjeli ste malo prije na računalu kako se dozira agregat. On se dozira preko ovih klapni. Klapna se otvori prirodnim padom. Agregat pada na ovu dole traku koja je ujedno i vaga. Znači ovo je sve vaga i gdje se ja držim rukom i sve to precizno izvaga. Kada se vaganje završi, traka se pali i iskreće materijal na drugu traku koja sve to goni do mješalice. Sada smo kod same mješalice. Na ovome mjestu sa trake dolazi agregat i ubacuje se unutar mješalice. Naravno, mješalica mora biti upaljena. I ovo je vaga cementa koja u tom trenutku ispušta cement unutar mješalice. Tu gore je vaga vode koja preko ove cijevi ubacuje vodu u mješalicu i skroz gore na vrhu, sad se tu baš i ne vidi, su vage aditiva koje sliče na ovu posudu od vode, samo minijaturno. I ovo je naravno mjesto gdje se parkiraju auto mikseri i kroz ovaj otvor beton ispada u mikser.
I na kraju dana higijena, čišćenje i pranje. I to je to. Nadam se da nisam nešto zaboravio. Ukoliko vam je video bio koristan, možete se pretplatiti na moj kanal i hvala vam što ste gledali.